Kad budemo izgradili još jedno u IKI, znat ćemo da smo ispunili naša predizborna obećanja data djeci i njihovim roditeljima, kazao je gradonačelnik Dujmić, pohvalivši i članove mjesnog odbora Punta Kolova, koji su dali veliki doprinos da se s puno volje i zajedničkim snagama uredi površina nedaleko bivšeg marketa. Evo, gradonačelniče, otvorili ste dječje igralište. U malo osjetljivom trenutku, pa možda da to objasnite sa rečenicom dvije. Je, evo, cijela zemlja je u recesiji, međutim, grad Opatija kaže kad su djeca u pitanju, recesije nema. I pogledajte ova lijepa nasmiješena lica u djecu. Svi su govorili da ovdje nema djece, pogledajte, danas ih demantiramo. Mi smo rekli, kupili smo ono što smo smatrali da je potrebno, a sada djeca biraju koje sprave još ne dostaju. I evo, već smo dobili prvo. Prvo je pješčanik, prema tome tu želju ćemo uskoro ispuniti. Veći tobogan, pješčanik i ljuljačke. Super, a ti se sviđa ime kako ste nazvali igralište? Ajde, fure Luka. Ja sam jako uzbuđena ovolikim odazivom djece i ovo je jedan, po meni, ja sam ovdje već dugi niz godina, živim, ovo je za mene jedan od najljepših dana na Punta Kolovi.